su naši talenti. Atlas Televizije u saradnji sa Ministarstvom prosvjete u projektu promovisanja crnogorskih mladih talenata. Najbolji horovi osnovnih i srednjih škola pjevaće za vas svakog utorka u emisiji 5 do 5. Podržimo naše talentovane mlade ljude. Sjećati se đačkih dana. Nasljeđe Vladimir je ostavio djeci priče, a imenom slavne škole generacije se mnoge diče. A imenom slavne škole generacije se mnoge diče. Sjećat ću se škole koja Vladimir se Nazor zove. U nasljeđe Vladimir je ostavio djeci priče, a imenom slavne škole generacije se mnoge diče. A imenom slavne škole generacije se mnoge diče. U saradnji sa Ministarstvom prosvjete u projektu promovisanja crnogorskih mladih talenata. Najbolji horovi osnovnih i srednjih škola pjevaće za vas svakog utorka u emisiji 5 do 5. Podržimo naše talentovane mlade ljude.